samog pitanja koje ste mi postavili jasno je da nam nije jasno. Ako mi danas ne znamo nakon što je glavna državna odvjetnica kao fol pojasnila što se dogodilo, ako mi nakon toga ne znamo je li bila smjena ili je bila ostavka, onda je potpuno jasno da je ovo nešto što treba raščistiti. I isto tako želim poručiti da se ovo ne može rješavati na način da se održi jedan sastanak sa predsjednikom vlade, da se onda ode na jednu televiziju i da se smatra da je to ono. Zato sam razgovarao sa predsjednikom odbora za pravosuđe, kolegom Mišelom Jakšićem, i dogovoreno je da ćemo tražiti sazivanje sjednice odbora za pravosuđe, s obzirom da se radi o tematskoj, bit će potrebna odluka svih članova tog radnog tijela, da se na nju pozovu i glavna državna odvjetnica i do jučerašnja ravnateljica USKOK-a kako bi se ova situacija raščistila. Hrvatskoj javnosti mora biti potpuno jasno zbog čega je došlo do njenog razrješenja, radi li se ovdje o ostavci, radi li se ovdje o otkazu i što leži iza toga.